Ne znam jeste li imali prilike pogledati emisiju Otvorenu HRT od ponedjeljka. Ja sam je naknadno pogledao i moram priznati da sam bio šokiran. U njoj je gost jedan hrvatski državljanin koji godinama živi u Africi i priča o tome kako je pomogao drugom hrvatskom državljaninu da doslovno kupi dijete od jednog lokalnog mafijaša, kako ga on sam naziva, odnosno naziva ga Crni vitez. Mi smo došli u taj, ja ću ga nazvati Crni vitez. Znači, čovjek koji je mafija, pa neki i mafija. Ajmo pretpostaviti da je mafija. Znači, ko je doveo to dijete u Kinshasu, moj uvjet je bio da dijete ima kongoansku putovnicu. Taj čovjek je otišao u Kinshasu, ne znam gdje. U 2 dana je donio kongoansku putovnicu i mi smo sa tim dokumentom se pojavili na aerodromu i izvukli dijete iz Kinshase. Iako nisam, znači prije 10 godina se to dogodilo, 2013. Ja držim da je ista linija po kojoj su ovi ljudi, samo što se sami organizirali, ali po istoj liniji su dobili svoju djecu. Znači linija je iza Lubumbašija i taj Crni vitez, mafijaš silni koji trguje djecom, on je zaradio silnu lovu na tome. Taj gost emisije Otvoreno ni na koji način u svojem podužem govoru nije rekao je li uopće pitao da li je to dijete koje su posvojili oteto ili je uzeto od samohranog roditelja ili koja je povijest tog djeteta. Dakle, prema svim podacima Interpola, UNICEF-a, u ogromnom je porastu dječja pornografija, iskorištavanje djece maksimalno za dječju prostituciju, doslovno ubiju dijete da mu izvade organe da bi prodavali. Dakle, to je jednostavno prema svim dostupnim informacijama u velikom porastu. Dakle, to je ogromni lanac kriminala u kojem se vrti jako puno novaca, a kojem ovaj čovjek uopće ne brine. Taj gost Otvorenog govori samo o tome da je logično da taj crni vitez ima svoju financijsku korist. Pa što možda je nakon njega, tog hrvatskog državljana, za kojeg vjerujem da je imao dobre namjere, drugi dan došao neki švercer djecom, jer 1/3 krijumčarenih ljudi u svijetu su djeca. I nakon što je on završio svoje izlaganje, očekivao sam da će se poput mene i 3 gošće u studiju sablazniti nad tim govorom. Međutim, gospođa Marinović, koja je pozvana kao stručnjakinja za trgovinu ljudima, nije rekla ni riječ o trgovini ljudima. Ona je imala ekspoze o tome kako je Kongo siromašna zemlja, koliko djece je tamo u sirotištima i kako mi trebamo izvući tu djecu od tamo. Dakle, govori o tome kako suci tamo imaju vrlo malo plaće ili čak da ne dobiju plaće, pa da je normalno da ih ljudi nagrade. Znači, ona promovira i korupciju. Dakle, mi se ne možemo, pa to je, da kratko kažem, rasizam. Dakle, pa mi ne možemo tretirati djecu iz Afrike zato jer mi mislimo da su ona u lošim okolnostima, tretirati tako pa nekih kupi koga želi za bilo koje potrebe. Pa tako bi onda i Norvežani za nas Hrvate mogli reći gledajte, oni su siromašan narod, pa mi ćemo uzeti, nema veze na koji način, kupit ćemo vašu djecu iz sirotišta, oteć ćemo, nemam pojma, uzeti samohranim roditeljima, zato jer mi mislimo da su oni u siromašnoj zemlji, da ih treba izvući. Gdje je tu dobrobit djeteta? Dakle, ovo sve potvrđuje koliko je važna rezolucija koju sam predložio u Europskom parlamentu, da se prvenstveno gleda na dobrobit djeteta i da se zaista primjereno ili trajno zaustave sva posvojenja iz Konga i svih država koje nemaju garantirane učinkovite mehanizme zaštite djece. Zato se nadam da će evo i svijest o svim problemima koji idu uz posvajanje djece, uz naravno osnovnu činjenicu da je posvojenje plemenit čin i da na ovaj način, ovom rezolucijom možemo zaštititi ne samo djecu, nego i one sve roditelje koji sa dobrim namjerama žele posvojiti djecu, a ne da to prepuštaju nekakvim crnim vitezovima.